U razdoblju od 2017. do 2021. godine ukupno je bilo 12 prijavljenih slučajeva virusnog hepatitisa A ili zarazne žutice u Federaciji BiH. Iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije ističu da u protekle dvije godine na području Federacije nije bilo prijavljenih slučajeva virusnog hepatitisa, a kao ni u tekućoj 2022. godini, zbog čega nema razloga za zabrinutost, no ističu važnost prevencije, nadzora i poduzimanja pravovremenih mjera u slučaju pojave epidemije. Kada je riječ o utjecaju ove bolesti na djecu, pojasnili su da djeca rjeđe razvijaju težu kliničku sliku, dok simptomi mogu biti toliko blagi da ostaju neprimijećeni, ali djeca mogu zaraziti druge osobe prije i nego što simptomi počnu. Najčešći simptomi hepatitisa kod djece su povišena temperatura, tamni urin, blijed feces, svrab, bol u mišićima, mučnina, umor, gubitak apetita, bol u stomaku. Roditelji, osoblje u školama i zdravstveni radnici trebaju obratiti pažnju na simptome žutice, upozoravaju iz zavoda. Također navode kako je hepatitis A upala jetre uzrokovana virusom koja može uzrokovati blage do teške bolesti. Prenosi se konzumiranjem kontaminirane hrane ili vode kao i izravnim kontaktom sa zaraženom osobom. Za razliku od hepatitisa B i C, hepatitis A ne uzrokuje hroničnu bolest jetre, ali može uzrokovati iscrpljujuće simptome te vrlo rijetko fulminantni hepatitis, odnosno akutno zatajenje jetre, što može dovesti do smrtnog ishoda. Virus hepatitisa A prenosi se prvenstveno fekalno-oralnim putem, odnosno kada nezaražena osoba unese hranu ili vodu koja je kontaminirana, objasnili su iz zavoda. Dodaju kako se u porodici to može dogoditi ako jedan član zaraženim rukama priprema hranu za ostale članove. Također ističu da epidemije virusnog hepatitisa A mogu biti povezane sa neadekvatno pročišćenom vodom, neadekvatnim sanitarnim uslovima, lošom ličnom higijenom, a da se virus može prenijeti i bliskim fizičkim kontaktom. Kada je riječ o liječenju zarazne žutice, ono je uglavnom usmjereno na održavanje odgovarajuće i nutritivne ravnoteže, uključujući i nadoknadu tekućine koja je izgubljena zbog povraćanja i proljeva. Pacijentu se savjetuje odmora, hospitalizacija je neophodna samo u slučaju akutnog zatajenja jetre. Uz to iz zavoda pojašnjavaju kako je oporavak uglavnom spor i može trajati sedmicama ili mjesecima, te da se u tom razdoblju pacijentu savjetuje izbjegavanje lijekova kao što su paracetamol i lijekovi protiv povraćanja. Razdoblje inkubacije virusnog hepatitisa A obično je između 14 i 28 dana. Klinička slika kod bolesnika varira od blaže do teže. Najučinkovitije preventivne mjere zaštite protiv virusnog hepatitisa A su poboljšani sanitarni uslovi, higijenski ispravna hrana i voda i imunizacija.